modelom ID3. Volkswagen predstavlja prvo električno vozilo koje se temelji na novorazvijenoj modularnoj električnoj platformi kratice MEB. Ovaj prvi model iz serije MEB neutralan je u pogledu emisija CO2, impresionira velikom dinamikom vožnje i potpuno je umrežen. Za početak će biti dostupan u tri varijante opreme, a omogućavati će električne dosege od čak 420 km. Sve varijante su opremljene najpopularnijom baterijom koja raspolaže stvarno iskoristivim sadržajem energije od 58 kWh. U serijskoj će verziji kasnije u ponudi biti manja baterija kapaciteta 45 te veća baterija od 77 kWh. Osiguran je dugi vijek trajanja jer će Volkswagen na baterije dati 8 godina jamstva, odnosno 160 000 km. Zahvaljujući mogućnosti brzog punjenja, bateriju sa snagom punjenja od 100 kW, moguće je napuniti u roku od 30 minuta, za doseg od oko 290 km. ID3 ne nudi samo potpuno novi koncept vozila, već vozačima i suputnicima također nudi priliku za mobilnost koja je neutralna u pogledu emisija CO2, ako se baterija dosljedno puni prirodnom strujom. Kratki previjesi postignuti su zahvaljujući potpuno električnoj platformi, a dugi međuosovinski razmak izdužuje vozilo te mu osigurava snažnu pojavu. Tamni kontrast nudi stakleni stražni poklopac koji se proteže čitavom širinom vozila. Panoramski stakleni krov modela sa sjajnim crnim okvirom najveći je u cijeloj paleti marke Volkswagen. Interaktivna LED matrix glavna svjetla s jačinom osvjetljenja od 750 lumena i regulacijom dugih svjetala preko kamere u vjetrobranskom staklu analiziraju promet. Na temelju tih podataka duga se svjetla automatski uključuju pri brzini većoj od 60 km na sat i ostaju aktivna, a da pritom ne zasljepljuju promet iz suprotnog smjera. ID3 je u interakciji s vozačem i okolišem. U njegovom će se kokpitu svaki vozač odmah intuitivno snaći. Uz zaslon u kokpitu, novo razvijeni centralno pozicionirani dodirni zaslon s dijagonalom ekrana od 10 inča pruža vozaču sve važne informacije. Koncept otvorenog prostora u unutrašnjosti modela nudi iznenađujuće puno prostora. Osim 5 mjesta za sjedenje, tu je i volumen prtljažnika od 385 litara iza drugog reda sjedala.